Nama je zaista veliko zadovoljstvo prisustvovati ovakvim skupovima. Oni nisu uobičajeni u Bosni i Hercegovini, nažalost. Prvo, način na koji su organizirani poduzetnici i uopćeni biste i vitezi, zaista za svaku pohvalu. I nije ni čudo što su ostvarili ovakve rezultate kakve jesu u zadnjih znači 10 ili više godina. Vrlo je indikativno i pohvalno i to što su oni, pored velikog utjecaja ekonomske krize koja se naravno efektuirala u Bosni i Hercegovini, uspjeli da se dignu na noge i nakon prvih problema koji su imali možda 2009. godine već imamo situaciju poprave 10. 11. da bi sada već u 12. pa evo 13. godini imali rast koji je čak i veći od onoga koji su recimo imali svoj vremen 2008. godine, veći broj zaposlenih, promet, profit i tako dalje. Mi godinama sarađujemo sa privrednicima, poduzetnicima i sa građanima, naravno, u općini Vitez. Ovo što se danas dešava je jedna vrlo lijepa prilika da bi dobijemo nekakve dodatne informacije. Iako, naravno, mi kao banke pratimo statističke pokazatelje, kažem, imamo dosta klijenata s ovog područja, tako da smo, ne možemo reći da nismo informisani ono šta se dešava i šta se radi u općini Vitez. Ali moram priznati da je određeni dio podataka koji smo ovim putem dobili, prije svega u onom dijelu strategije planova za budućnost, nešto što je nama vrlo korisno, vrlo bitno, jer nasuprot možda nekom općem mišljenju da banke u Bosni i Hercegovini ne želi ili iz nekog razloga smanjuju kreditiranje, ja vas moram zaista uvjeriti da je upravo suprotno. I vi možete čak vidjeti u općem biti da je izloženost bankarskog sektora prema privrednicima i građanima čak i rasla u ovoj godini. Ono što banke rade i način kako rade jeste da banke imaju svoje standarde. Ti standardi su vrlo jasni, oni su dosta dobrim dijelom definisani po zakonski okvir u kojem banke posluju i nikako ne stoji to da banke ne žele kreditirati, banke žele kreditirati, ali su zato potrebni projekti. I raduje nas da smo ovdje danas zato što je općina Vitez, poduzetnici i građani, čak i neka javna administracija u ovoj općini pokazala da ovo jeste područje, područje se prijavi nove ideje, da se iniciraju nove ideje, pametni ljudi, pametni ideja, kako je reče kolega na koji je prezentirao, i banka će sigurno u narednom periodu se rekao čak i trkivati da podiže takve nove projekte. Danas je u franšiznom centru Vitez održan jedan interesantan skup u kojem su nazočili predstavnici najznačajnijih banaka Bosne i Hercegovine i članovi udruge poslodavaca i poduzeća iz poslovnog centra 596. Imali smo predstavnike i menadžment banaka Intese San Paolo, Raiffeisen banke, Sber banke, Spar Kasse banke i Unicredit banke. Imali smo jednu prezentaciju Viteza, gospodarstva Viteza, trenutnog stanja, potencijale, buduće planove i pokušali smo naći dodirne točke sa bankama koje su danas bile naši gosti i koji su nas isto tako pohvalili ovaj puta da smo organizirali nešto što nitko nije organizirao u Bosni i Hercegovini, a to je to druženje gospodarstvenika i banaka na visokom nivou. Nadamo se da će iz ovog sastanka na kojem je bilo direktnih i otvorenih pitanja, razgovora i bilateralnih razgovora poteći i konkretni rezultati i ulaganja konkretne poslovne projekte koji će slijediti u bliskom periodu.